sobe do sobe, tjedan završava Domagoj Šime. Sjećanje na maestra Đelu Jusića, njegovu La Muzika di Note izveli brojni kolege i prijatelji. Dalibor Petko i grupa Superstari vode nas u svijet rock'n'roll klasika i hitova. Prije 16 godina napustio nas je Ivica Šerfezi. Javni poziv za poticanje poduzetništva u kulturnim i kreativnim industrijama za 2020. godinu. Tamburaši Mileni imaju novi singl. Donosimo premijeru spota To smo mi. Ovo tjedni od sobe do sobe završava talentirani glazbenik Domagoj Šimek. Domagoj je pripremio sobne izvedbe tri pjesme. Put You in the Mix, Hope is Dead and Gone i Go Where You Live Long. Član zagrebačkih bendova She Loves Pablo i Muscle Tribe of Danger and Excellence objavio je prošle godine svoj prvi solo album Atlas on My Hoof, za koji su glazbeni kritičari imali samo riječi hvale, od vokala preko odličnog sviranja gitare pa sve do kantautorskog talenta. Đelo Jusić, skladatelj, dirigent, gitarist i aranžer, utemeljitelj dubrovačkih trubadura, naš veliki maestro, napustio nas je 31. svibnja prošle godine. Đeline pjesme, njegovo muziciranje i jedinstvenost ostavili su na izbrisi trag u hrvatskoj kulturi i baštini, a njegova glazba sluša se i diljem svijeta. Za svaki pogled tvoj, za Rimljenju se nađe. Ususret obilježavanju ove tužne godišnjice, Đelovi prijatelji i suradnici, kojih ima puno, odazvali su se da unatoč otežanim uvjetima izazvanim pandemijom, zajedno zapjevaju antologijsku pjesmu La Muzika di Note i na taj način još jednom odaju počast glazbenom velikanu. Ljubavi ćemo pjevat La Muzika di Note. Neki od poznatijih izvođača okupljenih pod vodstvom Đele Jusića Mlađeg, koji su s Dubrovački simfonijski orkestar odali počast maestrusu, legendarni trubadur Luciano Luči Capurzo, Ibrica Jusić, Jasna Zlokić, Zorica Konđa, Paula Jusić, Tomislav Mužek, Tedis Palato, Frano Lasić, Hanka Paldum, Nina Badrić i Mija Dimšić. Dalibor Petko Show ove se nedjelje vraća staroj formuli, svirci uživo, a stiže nam Superstari, jedan band koji će nas podsjetiti na zlatne dane rock'n'rolla 60. i 70. godina. Superstari sami sebe nazivaju još i vinil bendom kojem još nije istekla garancija. Dečki su to koji sviraju za sebe, odabrano društvo, te sve ostale koji vole rock'n'roll klasike i hitove. Okupit ćemo zaista sjajnu ekipu gostiju, Boris Babarović, Barba, Darko Domjan, Miro Ungar, zatim Drago Jakovčević i Zlatko Mateša, svi oni će pridonijeti da nam ove nedjelje bude veselo i da se dobro praši u studiju CMC-a. Dalibor Petko čeka vas i ove nedjelje u poznatom terminu. Gledajte nas ove nedjelje od 15 sati, Dalibor Petko Show uz band Superstar. Posljednji dani svibnja više su puta do sada nosili oproštaj od glazbenih velikana. Prošle godine 31. svibnja napustio nas je maestro Đelo Jusić, a 29. svibnja još dva velika glazbenika. Godine 2014. oprostili smo se od skladatelja, aranžera i dirigenta Miljenka Prohaske, najpoznatijeg kao dugogodišnjeg šefa dirigenta Plesnog orkestra Radio Zagreba, današnjeg big benda HRT-a. Pamtimo ga i kao aranžera antologijskog albuma Dnevnik jedne ljubavi Josipe Lisac. S Karlom Metikošem i Ivicom Krajačem potpisio je prvu hrvatsku rock operu Gubec Beg, te kasnije Gričku vješticu. Na isti dan 2004. oprostili smo se i od pjevača i kantautora Ivice Šerfezija. Šerfezi je u 46 godina dugoj karijeri imao 15 zlatnih ploča i milijunske naklade u suradnji sa skladateljem Nikicom Kalođerom i u duetu s Ljubkom Dimitrovskom. Bio je iznimno uspješan pjevač koji je 60. godina i u SSSR-u izgradio status zvijezde, rasprodavši svojevremeno 150 koncerata. Neke od nezaboravnih pjesama zlatnog dečka domaće estrade zasigurno su Suze liju plave oči, Ruže su crvene i Ksimeroni. Ministarstvo kulture 28. svibnja 2020. godine raspisalo je javni poziv za poticanje poduzetništva u kulturnim i kreativnim industrijama za 2020. godinu u domeni proizvodnje, distribucije, dostupnosti i pristupa kulturno-umjetničkim sadržajima u novonastalim okolnostima COVID-19. Ograničenja javnog okupljanja i pojačane mjere opreza onemogućavaju redovnu provedbu kulturnih aktivnosti, pristup publici, korisnicima i tržištu, čime je ugroženo poslovanje kulturnog i kreativnog sektora. Ovaj javni poziv usmjeren je na osmišljavanje
osnivanje i uspostavu alternativnih načina i modela poslovanja kojima bi se ublažio negativni utjecaj pandemije koronavirusa na likvidnost kulturnih i kreativnih industrija, te s ciljem dugoročne primjene i iskoristivosti novih rješenja u daljem poslovanju. Detaljnije informacije dostupne su na mrežnim stranicama Ministarstva kulture. Svijet crno-bijeli, vječno nek traje vrijeme kad sam s tobom, da nikad u životu tebi ne kažem zbogom. Samo laku noć ljubavi do jutra, zauvijek da budimo se skupa. Sretan sam samo kad sam pored tebe, vječno da te ljubim, da ti budem najbolji. Imam sve u ovoj našoj ljubavi. Sve što mi treba, to si ti, to smo mi. Kraj tebe, moje jedino.